Sutrašnji najveći derbi hrvatskog nogometa u Maksimiru tako je u sjeni raskola i upravljačke krize u Hajduku. Nezadovoljstvo navijača Hajduka sve je veće, ali Dinamove navijače pak brinu druge vrste briga. Sutra je u Zagrebu najavljeno izrazito hladno vrijeme za ovo doba godine uz kišu, pa je dolazak na devastirani Maksimirski stadion čini se samo za one najhrabrije. Iz kluba su odlučili podijeliti jednokratne kabanice, ali samo na zapadnoj tribini, na koju je dopušten i ulazak s kišobranima manjih dimenzija. Ova pravila ne vrijede za sjevernu tribinu ni za gostujući južni sektor, no s očekivanom temperaturom od samo 10 Celzijevih stupnjeva i stadionom koji je odavno sramota glavnog grada, dolazak na najveći hrvatski derbi ozbiljan je podvik. Uoči utakmice trener Sergej Jakirović komentirao je i stanje u Hajduku. Ja mogu samo reći da su to njihove stvari, njihove problemi. Ja sam više fokusiran na svoju momčad. Ne bih rekao da je ista situacija. Ja sam imao uvijek podršku momčad također i mi smo imali mir. Ja sam to nekoliko puta naglasio. Ovo nije bilo ni blizu ovako. Bar što ja što sam osjećao, stalno sam osjećao podršku i zato smo i na kraju izašli gdje smo izašli. Normalno da je došao trener koji je svjetsko poznato ime, nije nimalo nigdje lako raditi, moraš se prilagoditi mentalitetu sredine u kojoj radiš, državi u kojoj živiš. Sigurno da su velika očekivanja, naravno da je došao Rakitić koji je naš proslavljeni hrvatski reprezentativac, koji sigurno mu treba malo vremena da bi dosegao maksimalnu fizičku spremu. Tu je Livaja oko kojeg se sve vrti, koji je dokazana vrijednost, odličan igrač.